Pozdrav youtuber, ja sam Vedran, a danas ću vam pokazati kako da napravite u Camtasia Studio 3D intro. Because of what it did, do you like this position? Do you like this position? Did it sit you sipping, get you interested in kissing women? Is it fucking inhibition? Fucking inhibition? Naravno, znate su nami da se ne može napraviti Camtasia Studio intro 3D, zato sam izbrao laganu soluciju, da ne idemo preko Cinema 4D i posle After Effects itd. itd. Možda jeste, možda niste čuli za Blender. To je program koji se može izraditi intro kakvi vi želite. Vidite sliku na ekranu. Pa se bacimo na tutorial, sve linkove možete naći u deskripciji. Ako nešto zaboravim, imate dole sve, znači pogledajte deskripciju obavezno. Treba da skinete momci Blender koji će ostaviti dole u deskripciji i treba da imate template za Blender. Opet u deskripciji, znači pokrenete Blender. Vidjet ćete kad se otvori dole, imat ćete dole gdje ću sada pokazati, znači zoomirat ću, tu je neki gdje možete pomjerati frame-ove, znači ovdje mislim ima 600 frame-ova, 600 slika, vi sad možete pomjerati, gledajte gdje vam je najbolji ugao, gdje je najbolja kamera. Što želite da promijenite gore tekst, morate da kliknete desni klik i tab. Evo sad sam kliknuo desni klik i tab i time promijenim tekst. Ovdje na ovom intro ima dva sloja, kao što vidite ima zeleni, ima sivi. Poslije promjenjen tekst, opet morate da kliknete tab i opet će vam taj tekst požutiti i morate da kliknete ako želite da promijenite neki drugi tekst, to jest u tom templateu, opet morate desni klik kao što sam ja sada uradio. Ovo je neki zamijec, sad je neka mala sprdnja, to sam sada sjetio mjece. Znači ovdje ima your name, možete samo da nađete template sa name i to je to. Znači tab, desni klik. Klik tab i mijenjajte tekst. Znači lagano je. Sada kad ste sve to uradili, pošto je ovo post komentari kao što vidite iz stavi. Znači vidite sa desne ovdje strane, zoomirat ćemo ovaj fotoaparat mali i vidite ovdje frame rate. Stavite na 60, pošto je najbolje 60. I stavite i stavite output, stavite na desktop, gdje ja sam stavio. I bit će sada ovdje, znači samo sekundu, bit će sada, vidite sliku ovdje gdje piše, zoomirat će vam sada. Tu kad to otvorite morate da kliknete AV format, to je znači video format, da vam ispadne, ne da vam ispadne neki drugi format gdje ne možete da otvorite, gdje ne možete da uploadujete na YouTube. Mora AV format, evo slika, znači samo na AV format kliknite. I to je to, znači nastavimo, to sam zaboravio, znači izvinite jebiga, žurio sam. I znači sa lijeve strane piše file i piše render, znači sa desne strane pored file-a i piše render animation. Prečica je CTRL F12, kliknite render i sad vidite gore render i sad piše posto. Znači zavisi od brzine vašeg kompjutera. Zavisi od procesora, zavisi od svačega i to je to. Vidimo se, ne zaboravite da kliknete AV format, vidjeli ste sliku, vratite se i to je to. Pozdrav!